čestitamo domaćini na zasluženoj pobjedi, jer nakon dugo godina su nas prebili ovdje u Kaštelima, a to je znak da su ipak imali jače utakmice kroz sezonu. Mi smo tu došli oslabljeni za jednog igrača, ali mislim da nam i to ne bi pomoglo, stvarno je zaslužena pobjeda. Mi smo pobacili najvišu prijemu servisa, ali na to nas je prisilio domaćin sa svojim odličnim servisom. I nema šta reći, nego još jednom čestitke domaćinu. Pa evo, pobjeda 3:0 protiv Rijeke, odlična utakmica uz odličnu publiku. Evo, slijeda gostovanje u utorak u Osijeku, nadamo se nova 3 boda i da odlično započnemo ovaj dio sezone u hrvatskom prvenstvu. Evo, pobijedili smo Rijeku na domaćem terenu, lakše je od očekivanog, iako su oni došli bez 2-3 standardna igrača. Mi smo ispunili naš cilj, sve što smo se dogovorili u slačioni smo održali, tako da smo praktički lagano dobili utakmicu. A samo preostaje 2 gostovanja za redom u Osijeku i Zagrebu. Očekujem da ćemo zadržati plana igre kao što igramo cijelu sezonu i da ćemo ovaj regularni dio prije play-offa završiti na prvom mjestu. Mislim da smo zasluženo dobili večeras utakmicu. Rijeka je, znao sam da će biti ovako agresivna na servisu, čvrsti. Nisu imali najbolje korektora, međutim mi smo od samog starta odigrali dosta ozbiljno. Dobro smo servirali, imali smo dobar blok i obranu, iz toga je razvijeli lagane kontre i poslije je bilo malo i teško igračima, možda u glavi, nisu imali otpor protivnika koji je zapravo, vidjet ćete u Rijeci, dosta ozbiljan. Međutim, evo, dobili smo 3:0, 3 boda i mi ćemo raditi dosta ozbiljno na sljedeću utakmicu, već u utorak dolazi Mursa. Općenito mislim da će liga biti zanimljiva i da će se na ovakvim takozvano malim utakmicama dobijati prvenstvo. Nama je cilj pokušati osvojiti startnu poziciju 1, idemo korak po korak, vidjeli ste i danas 12 igrača smo rotirali, to nam je cilj u svakoj utakmici da sačuvamo svježinu i da će biti jako dobro.